Napokon slijedi treći i finalni dio seljačke bune. Prije otprilike 5 sati ekipa Zagorske televizije popratila je taj veliki događaj. Sukobilo se oko 100 kostimiranih ljudi uz mnogo medijske pažnje i mi smo vam donijeli prilog o tome. Ali gledajte to u našim redovnim vijestima, naravno u ponedjeljak. A sada slijedi kratak predah, nakon toga nagrade. Dolazimo do najuzbudljivijeg dijela našeg javljanja uživo, a to su nagrade. Upravo sada nas zovite na 060 190 192. Dakle, ponavljam, 060 190 192. Nudimo vam različite nagrade, javit će vam se naši operateri koji će vam dakle ponuditi različite nagrade, DVD, kišobrane, različite promotivne materijale, knjige, pa zato zovite, to su vrlo vrijedne nagrade koje možete osvojiti samo jednim pozivom u kojem možete dakle ili pohvaliti naš projekt, dati kritiku, neki prijedlog, dakle 060 190 192. Također nam možete javiti jeste li možda bili na seljačkoj buni, jeste li sudjelovali nekom od ovih događaja, ako imate neko pitanje o nekom događaju također možete nazvati na 060 190 192. Dakle, ponavljam, DVD i kišobrane, knjige možete izabrati, a sada, dakle, zovite upravo sada i slijedi kratak predah. Evo, vraćamo se nakon kratkog predaha. Zovite 060 190 192, samo ću reći cijene poziva. To je 1,13 lipa iz fiksne mreže i 2,37 lipa iz mobilne mreže. Svakako nas zovite, linije su otvorene, nagrade vas čekaju. Sljedeće nedjelje se javljamo sa novim gostima. Možete nazvati i reći koga biste vi voljeli vidjeti kao gosta, koga biste vi voljeli nešto pitati, od koga biste željeli dobiti neku nagradu i popričati s njim. Danas vas na liniji očekuju čak 3 operatera. Dakle, možete zvati, ima dovoljno nagrade za sve koji požele, podržite Zagorsku televiziju vašim pozivima 060 190 192, cijena poziva 1,13 lipa za fiksnu i 2,37 za mobilnu mrežu. Slijedi nam sada kratki predah, a nakon toga ponovno vas pozivam da zovete.